kako planirate dovesti ostatak dana, ili možda supruga dala neki savjet? Ne, ovog puta nije. Ali inače, mislim, razgovaramo o tome, ali relativno malo. Zato što ljudima već, mislim, dosta im je toga. Will you be the prime minister no, the no, Croatian first and then if something is residual, then you're going to be served. Sorry for that. Kako planirate provesti ostatak dana dok ne... A, tjelesna aktivnost i prijatelji. Prijatelji, kako? Ekipa iz osnovne škole. Dječaci i djevojčice. Inače, ovo ovdje nije pisalo prije. Ne znam, to izmislili ili su mi pisali ovako prigodno. To piše na školi Ivana Merca u Račkoga. Original, iz, još iz Austro-Ugarske, a ovo... Okay. Drago mi je ovdje biti, tu su mi oba sina išla u školu i ja se i dan danas vraćam u svoju osnovnu školu na biciklu s naočalama, sa kapom, ne, prođem. To je mjesto od kojeg ne da ne možeš i ne želiš pobjeći, nego se uvijek vraćaš na mjesto. Tako da je bilo lijepo živjeti i odrastati u Zagrebu.